Zbirku pjesama Džemala Softića u Kiseljaku promovirali su pisac i novinar Salim Šehović, pjesnikinja Rahima Halimanović i Meldine Šabanović. Šesta po redu Softićeva knjiga koncipirana je u dva dijela, u kojima je ukupno predstavljeno 56 pjesama ovog plodonosnog autora. Mogu reći da sam ovu knjigu pjesama pod nazvom I kad odem ostaću pripremio možda ovaj prvi ciklus koji sam nazvao za čitanje i razmišljanje, pripremio sam za mjesec dana, a ovaj drugi ciklus koji se nalazi u knjizi pod nazivom za čitanje i pjevanje, to sam pisao davno, neke su stare 29 godina, neke 28, neke 30 i neke su već postale i evergreeni narodne muzike, snimljene su dakle na CD-ovima i pločama i albumima. Neki su snimili Mladen Tomić i još neki poznati i manje poznati pjevači. Zbirku pjesama I kad odem ostaću recenzirali su Mustafa Smajlović, Eset Muračević i Habib Mandžić, a izašla je u nakladi Udruženje Istina iz Sarajeva, i to u 300 primjeraka. Kako su naglasili, riječ je o dijelu koje se odlikuje toplinom poetike, iskrenošću i jednostavnošću, a dokazuje autorovu svestranost. Do sada sam najviše pisao aforizme, epigrame i kratke priče, šaljive, humoreske. Objavio sam dakle 5 knjiga aforizama i epigrama, zastupljen sam u 2 knjige zajedničke poezije. Jedna se zove Pjesme sa plavih zvijezda, a druga Bobarsko biserje. Zastupljen sam i u antologiji XU aforizama. A što se tiče inspiracije za pjesmu, pa ima inspiracije uvijek, jer dobro neki kažu da se život svakog čovjeka može pretočiti u roman, a kamoli u pjesmu. Dakle, inspiracije uvijek ima na svakom koraku. Kako je kazano, u ovoj zbirci pjesama svaki ljubitelj poezije naći će nešto za sebe, jer je Softić, kako ističu recenzenti, u svaku od pjesama utkao dio sebe, trudeći se nikoga ne kopirati, nego graditi svoj prepoznatljiv stil pisanja.